Posljednja 2 mjeseca sudovi su pretrpani zahtjevima zatvorenika za prekid izdržavanja kazne zatvora zbog koronavirusa. Na sreću nije zabilježen nijedan pozitivan slučaj. Možda i zato što su u svim zatvorima na snazi rigorozne mjere. Kako doznajemo, zahtjev za puštanjem uputio je i Ivo Sanader. RTL doznaje i da je predsjednicima sudova ministar pravosuđa uputio preporuku da se odgode odlasci u zatvor, te da se, kad god je to moguće, prekid kazne odobri. Ivana Ivandarošić. Ivo Sanader zbog koronavirusa neće na slobodu. Sud u Velikoj Gorici ga je odbio, no odluka je još nepravomoćna. Smatraju kako doznajemo da mu zdravlje nije toliko narušeno jer nije astmatičar niti plućni bolesnik. Zbog COVID-19 slobodu žele i ostali. Samo u zadnja 2 dana na Velikogorički sud koji odlučuje o zatvorenicima iz Remetinca i Turopolja stiglo je 13 zahtjeva. 15 zahtjeva stiglo je na Varaždinski sud od zatvorenika iz Lepoglave, a zatrpani zahtjevima su sud u Sisku zbog zatvora u Glini i sud u Puli. Ivo Farčić, koji brani mnoge zatvorenike, pa i bivšeg nogometnog suca Željka Širića, taj zahtjev još nije dobio. Meni inicijativu za tako nešto mora dati osuđenik. Nijedan od njih me nije nazvao. Ja ne mogu njima javiti i ne mogu ići u zatvor i popričati sa njima. Oni mene mogu nazvati, ja njih ne mogu nazvati. Scenarij da Hrvatska počne puštati zatvorenike kao mnoge druge zemlje nije izgledno, ali resorni ministar donio je preporuke da prekid omoguće gdje god je moguće. Primjećujemo i smanjenje u broju istražnih zatvorenika, dakle sudovi ne produžuju istražni zatvor gdje je to sukladno zakonu moguće, tako da mi trenutno ovih mjesec dana od kad su pojačane mjere oko koronavirusa imamo nekakvih 370 zatvorenika u našem sustavu manje. Od 31 testiranog zatvorenika nitko nije pozitivan. Bio je slučaj samo jednog službenika u Splitu koji je na vrijeme otišao u samoizolaciju. Uz jake preventivne mjere, prva žena na čelu svih zatvora svjesna je da je sve i faktor sreće. Uvijek mogućnost postoji, virus je takav, svi u društvu smo toga svjesni, upravo zato imamo i posebne sobe za izolaciju u našim kaznenim tijelima, pripremaju se potencijalno i moguće veći kapaciteti za nekakve izolacije ako bi to bilo nužno, međutim za sada uspijevamo stvari držati pod kontrolom. Obzirom da su u zatvorima posjete zabranjene, velika odgovornost sada je na pravosudnim policajcima. Korona može ući jedino preko nas. Znači, ako je mi donesemo unutra, zarazit ćemo 3000 i nešto zatvorenika. Ima dovoljno opreme? Za sada imamo dovoljno opreme i onaj raspored kako radimo i sve drugo je stvarno u najboljem redu. Uz maske pravosudni policajci dobili su čak i vizire. Maska koju ja nosim, upravo naše zatvorenice u Požegi šiju ove platnene maske koje su podijeljene svim službenicima, dijele se i zatvorenicima, tako da opreme zaista ima i ona se kontinuirano nabavlja. I dok zatvorenici zbog COVID-19 imaju smanjene kontakte s vanjskim svijetom, povećan im je broj minuta na telefonu, kao i video posjeti te video linkovi.